Dragan Čović je u obraćanju medijima kazao kako je s predsjedništvom svoje stranke analizirao rad novih vlasti na svim razinama. Očekuje kako će se značajnije ubrzati donošenje novih zakona, jer dosta toga po njegovim riječima ide vrlo sporo. Želimo da jednostavno ono što smo obećali javnosti kad smo uspostavljali vlast, da jednostavno to i realiziramo na način, pogotovo kad je u pitanju evropski proces. 31 aktivnost, pa ću se ti ja držati izraza, kad je dolazio povjerenik za proširenje, gdje su svi 14 uvjeta naših stavljeni i da pokušavamo do kraja 7. mjeseca, jer je to dinamika, imati bar ti 6 ili 7 zakona u proceduri do kraja, ali do kraja godine svakako sve što smo obećali. Evidentno da neko još uvijek želi malo destabilizirati neke procese u Bosni i Hercegovini, a moj stav ili naš stav je da se ne smijemo baviti sami sobom, nego jednostavno trebamo biti proaktivni i stabilizirati ekonomske i sigurnosne tokove u Bosni i Hercegovini. Kroz iduća 2 tjedna najavio je brojne sastanke stranaka koje čine vlast na državnoj razini, ali i s brojnim međunarodnim dužnosnicima. Pri donošenju svih bitnih zakona sukladno prioritetima Evropske unije očekuje jasnu proceduru. Ono što ja insistiram, odnosno da ne naglašavam to, nego što insistira hrvatska strana je gore, da ti zakoni moraju proći kroz vijeće ministara pa doći u parlament, jer onda to ima sve smisla. Inače će nam se desiti u parlamentu iz istog zakona ima 5-6 različitih pristupa, izmjena i dopuna, da je to u istinu, svi su dobro i volje da nešto urade, ali to nije upravljanje procesom. I ako bih ja smio procjenjivati, ja mislim da ćemo mi glavninu onih teških rješenja koje imamo u paketu imati usuglašeno idući tjedan, što znači jedna ili dvije sjednice vijeća ministara to bi trebalo okončati i da ide u parlamentarnu proceduru. A koliki je problem na puštanju Ustavnog suda od strane suca Zlatka Kneževića iz Republike Srpske, odgovorio je kako partneri iz federacije moraju završiti svoj dio posla i imenovati suca koji nedostaje iz hrvatskog naroda, a to je kandidat Marin Vukoja. Ja mislim da je prva stvar koju mi trebamo raditi imenovati suca koji nedostaje i koji u parlamentu mora biti imenovan idući tjedan. Znači, insistirat ćemo da sukladno dogovorima s kolegama završimo proces imenovanja suca koji nedostaje, a čiji proces se usporava zadnja 4 mjeseca. Znači, predstavnik hrvatskog naroda koji treba naslijediti gospodina Matu Tadića, nakon svih dogovora imamo tobože nerazumijevanje oko toga. Moje insistiranje i naših ljudi će biti da to završimo idući tjedan. I tada mi imamo 7 sudaca u Ustavnom sudu. Pričati o nekom drugom, a nismo u stanju svoj posao završiti koji smo apsolutno apsolvirali, dogovorili, pa čak i na zadnjem ovdje koordinaciji kad ste nas svi pitali, ja mislim da je to kazano, da nema nijedne preporuke. To je naš test tih odnosa. To je ovo što ja kažem, nemojte ostavljati za idući mjesec ako možete završiti danas nešto što je usuglašeno dogovorno. Ako imamo problem, iznesite ga pa da vidimo šta je problem. Ali ne učinkovitost, ne rad. Čisti propust je ne želja da se nešto radi. Ne možemo na takav način raditi. Ako želimo uzeti sebi za pravo da iskoristimo kandidatski status, da u ovoj godini završimo sve ono što smo realno u stanju završiti. Čović se, kako je ranije najavio, uključio u proces uspostave vlasti u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Od bilo kojeg bošnjačkog bloka očekuje jamstva za potrebnu dvotrećinsku većinu od minimalno 20 ruku u skupštini ove županije. I to je zadatak sad jednima i drugima. Ili vi to možete osigurati ili ne možete. Ako ne možete, recite, pa ćemo onda se mi potruditi da imamo možda i 14, 15, možda i 16 ruka. Pa onda osigurajte bar 4. Ali nemojte onda u javnost izlaziti u nekim pola-pola ili ko zna čega šta, i kako ko razmišlja o toj vladi, kako je ko doživio. Neko bih želio uzeti vladu da zadrži koncept, a da s druge strane nema kapacitet u odlučivanju. E to nećemo naravno olako prihvatiti, zato smo uzeli sebi nekakav dodatak vremena. Ja mislim da smo ovo trebalo raditi prije 20 dana jer su bili svi uvjeti. Mi smo sva imena čak pripremili, pa dobro je da i nismo koristili. Po završetku sjednice predsjedništva HDZ-a Čović je o istim temama razgovarao i s predsjedništvom HNS-a.